U vladi Republike Srpske danas brojni sastanci. Predsjednica vlade je Željka Cvijanović sa predstavnicima federalnih vlasti i vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Premijerka se sastala s predsjednikom vlade federacije Fadilom Novalićem, predsjedavajućim savjeta ministra Bosne i Hercegovine Denisom Zvizdićem i ministrom financija i trezora u savjetu ministara Vjekoslavom Bevandom i generalnim direktorom elektroprenosa Bosne i Hercegovine Matom Žarićem. Razgovarano je o definisanju okvirnog akcionog plana za sprovođenje reformske agende. Riječi koje su dominirale sastancima bile su harmonizacija i usklađenost. Ja ću reći da je ključna riječ i mi smo se time rukovodili danas nekoliko puta na ovom sastanku, harmonizacija, usklađivanje. To je ključna riječ, dakle, u ponašanju naše dvije vlade. Želimo da što je moguće više ujednačimo propise ili bar da ih približimo tamo gdje nije moguće zbog različite ustavne strukture i nadležnosti koji su podijeljene, recimo, u federaciji na jedan složeniji način, odnosno na Republiku Srpsku. Ono što bih ja htio dodati jeste da mi kao tvorci najznačajnijeg dijela reformske agende smo već i ranije počeli aktivnosti na ovome. Masa zakona u Republici Srpskoj koja je data u proceduru je zapravo sa polica reformske agende. 9 važnih poteza koji radi vlada federacije također sa polica reformske agende. Jedna od njih je i zakon o radu koji smo možda malo prehrabro gurnuli u proceduru u Sarajevu.